Danas ti želim objasniti kako neke stvari koje se dogode u porodu ne ostavljamo u rodilištu, nego nosimo kući sa sobom. Prije svega, kako se način na koji si rodila može odraziti na tvoj seksualni život? Reći ću nešto o osobnim granicama u porodu i što trebaš da bi zacijelila, naravno ako ti je to potrebno. Ja sam Jasmina i pomažem ženama da se oporave nakon poroda i više od toga. Da u majčinstvo budu zadovoljne žene. Počevši od poroda. Ono što nam često promiče je da je porod iskustvo koje nas oblikuje i da zauzima jedno posebno mjesto u životu žene, kao na primjer prva menstruacija, kao prvo i svako drugo značajno seksualno iskustvo. Žene ne zaboravljaju svoj porod, čak ni kad bi to stvarno, stvarno htjele. I događaj iz poroda, isto vrijedi i za trudnoću i za babinje, mogu snažno utjecati na nas. Da li pozitivno ili negativno? I što se dogodilo? Kako smo mi doživjeli neke događaje se prelijeva na sve aspekte našeg života. Na majčinstvo, na intimnost, na odnos s tijelom, na odnos s partnerom. I ako si na svojem porodu doživjela neku povredu koja nije zacijelila, ona će ostati s tobom dok ju ne posvetiš pozornost. A što točno mislim kad kažem povreda? Prije no što nastavim dalje, želim te pitati koja je prva slika koja ti padne na pamet kad kažem žena koja rađa? Svaka čast ako si ti iznimka koja potvrđuje pravilo, ali za većinu će prva slika biti žena koja leži na bolničkom krevetu, jer je to dominantna slika poroda u našoj kulturi koju možemo zahvaliti vjerojatno američkim filmovima i serijama. I nije stvar u tebi. Na naš doživljaj poroda utječe ono što smo cijeli život gledali, cijeli život slušali o porodu, a to je porod prikazan kao vrlo medicinski događaj. Znači, prvi znakovi poroda, brzinski idemo u rodilište, tamo nam dočeka puno ljudi, jaka svjetla, mjerenje, pretrage, recimo uvođenje braunile u ruku, puno rutinskih intervencija. I što ne valja s tom slikom? To što je porod u svojoj srži jedan jako, jako intiman čin, iako ga danas ne tretiramo tako. Neki bi rekli da je idealna atmosfera za porod ista ona kao kad se dogodilo začeće. I ne moraš se složiti s tim po svom osjećaju, ali osnovna stvar koju porod i seks trebaju da bi tekli glatko je osjećaj sigurnosti. Osjećaj sigurnosti. Da si na sigurnom mjestu, u sigurnim rukama, da možeš imati povjerenja da ste ti i tvoja beba zbrinuti. I tu su jako važne granice. Da bi se osjećala sigurno, trebaš imati granice. Bez granica nema osjećaja sigurnosti. I možda se ovo sad čini apstraktno, ali ostani sa mnom, objasnit ću. Što su granice i zašto je to važno za tebe? I da to kažem na najjednostavniji mogući način. Granice su gdje mi završavamo, a svijet počinje. Recimo, koža je jedna naša granica. Naš osobni prostor je jedna granica. Ali granice su također neki set očekivanja i smjernica kako će se drugi ljudi ponašati prema nama. I to da postoje granice, meni ulijeva sigurnost da ću ja biti dobro, jer niko neće ugroziti moje dobrobit i ja ću dobiti ono što mi treba. Granica je, na primjer, jesam li ja u redu s tim da me prijatelj zagrli kad se sretnemo? Je li meni ok da neko ulazi u moju spavaću sobu ili je to samo moj prostor? Što mi je u redu, a što mi nije u redu? Koliko osobne informacije, recimo, želim podijeliti sa svojim poznanikom, sa svojim susjedom? I te osobne granice možda najlakše prepoznati po tome, po onom osjećaju kad su prekršene. Znači, kako ti reagiraš na previše osobno pitanje ili na neki neprikladan dodir? Jer tvoja tjelesna reakcija će ti reći što za tebe nije bilo u redu. Naprimjer, osjećaš nelagodu, ljutnju, gađanje, možda će ti biti vruće u licu, onako stisnut ćeš se. I svako od nas ima te neke više ili manje izražene signale. Oni su uvijek prisutni. E, ali što ako ti ne prepoznaješ te signale, ako ne prepoznaješ kad se to dogodi? S
Stvar je u tome da smo mi jako često učene na to da budemo pristojne i da je važnije da budemo fine nego da nekom damo do znanja ovo nam ne odgovara, da nam ovo ne odgovara. I postoje situacije u kojima je kršenje granica nekako normalizirano, a jedna od tih je definitivno porod. Kako se tvoje granice mogu prekršiti u porodu? Tako da je narušena tvoja privatnost, da se ne poštuje tvoj osobni prostor, da te netko dodiruje bez tvog pristanka, da nemaš pristup informacijama koje su ti potrebne da bi donijela odluku, da dobiješ neke neumjesne komentare. I dva jako česta primjera su, recimo, prvi da uđe neku rađaonicu ili boks u rodilištu i bez da se predstavi, bez da uopće kaže dobar dan, započne pregled. Drugi je također nešto što žene jako često doživljavaju, a to je da ih na odjelu nakon poroda sestre, isto tako ni A ni B, idu pipati i provjeravati da li imaju mlijeka i počnem stiska dojke. I to su stvari koje doživljavamo kao normalne, događa se. Ne. To što se događa ne znači da je to u redu. E, a što se onda događa s nama? Svaki taj prelazak granice, svaki prijestup u naš prostor, mogu se i najčešće se događaju dvije stvari. A prva je da se stisnemo. Da se počnemo štititi. Znači, kad ti sad pomisliš na neku od ovih situacija koje sam navela, ili ako si doživjela nešto slično, da li ti se dogodi da samo pomisao ti se onako malo dignu ramena, malo stisneš djelično dno, ono, imaš neki odmak. Dakle, reakcija uvijek postoji. Postoji. I onda ja se stisnem prvi put, ok, opustim, prošlo je. Stisnem se drugi put, opustim. Treći put ostajem tako jer očekujem da će se to ponovno dogoditi. I ja nastavljam nositi sa sobom taj štit, tu napetost, tu krutost i hodam okolo ovako. I sad preuveličavam. Zato što želim da shvatiš, da si dočaraš što se točno događa. Da ta napetost koju nosimo u tijelu postane kronična. I druga stvar koja će se dogoditi, ovisno o tome koliko se puta to dogodilo, koliko je to za tebe bilo dramatično, je da ćeš se odvojiti od toga. To je jedan obrambeni mehanizam koji te štiti od toga da ti nešto bude previše. Dakle, nešto se događa tamo dolje, ali ja sam ovdje. Previše mi je neugodno, ne mogu se sad povezati s tim i onda se otkačim. Znači, koja je posljedica toga svega? Da sam ja napeta i da sam disocirana od svojeg tijela. Da se ne mogu opustiti, da se ne mogu povezati možda sa svojim trbuhom, možda sa svojom vaginom. I da kad dođe vrijeme da ja malo otpustim kontrolu, ne mogu. Jer sam u totalnom grču. Što je razumljivo, jer se ne osjećam sigurno. I potrebno mi je da vratim osjećaj svojih granica da bi ponovno imala tu sigurnost. I te povrede u porodu mogu biti tjelesne u smislu carski rez, epiziotomija, pucanje, ozlijeđena trtica, neko istegnuće, nagnječenje. Ali jednako su važne one emocionalne povrede. A to je kako si se ti osjećala za vrijeme svojeg poroda. Ovo ne znači da će svaka žena koja je imala neki zahvat biti traumatizirana. Ne. Ali to povećava šanse, pogotovo kad nemaš osjećaj kontrole jer su tvoje granice narušene. I kad se ne osjećaš podržano da li od strane osoblja ili pratnje na porodu. Ponovit ću to jer je važno. Znači, ako si na svojem porodu doživjela povredu koja nije zacijelila, to se neće riješiti dok ti nešto ne napraviš po tom pitanju. Jer, da se vratim na glavno pitanje današnjeg videa, kako porod utječe na tvoju seksualnost? Upravo ovako kako sam do sada opisala. Da bi ja osjećala užitak, da bi ja osjećala povezanost sa svojim partnerom, moram imati granice. A narušene granice stvaraju rupture u odnosu sa sobom, u odnosu s drugima i umanjuju kvalitetu naših odnosa, umanjuju razinu ugode koju mi možemo doživjeti jer smo u grču, jer se štitimo. Jer smo odvojene od svojeg tijela i onoga što se događa.
I ako ti želiš više intimnosti u svojem životu, moraš početi od toga, moraš početi od sebe. I to znači da trebaš vidjeti gdje se trenutačno nalaziš, što se dogodilo i ostvariti kontakt sa samom sobom. Tu si za život. Jedino što zapravo imaš je ovo. Imaš sebe, imaš tijelo, taj divan, nevjerojatan instrument i utočište. I znam da se puno puta nisi osjećala tako. Ni divno, ni lijepo, ni sigurno u svojem tijelu. Ali želim da znaš da je moguće iscijeliti taj odnos. Polako. Dobra vijest je da nikad nije kasno i da ćeš uvijek moći zacijeliti kad osjetiš da si spremna zaroniti u ono od čega sad bježiš. I ako osjećaš da je to vrijeme sad, dođi na program Intimnost nakon poroda, koje sam stvorila radeći sa ženama kao što si ti. Jer ovdje možeš istražiti odnos sa svojim tijelom i seksualnosti u sigurnom okruženju. Jer je to jedini način da stvoriš prostor za više intimnosti i zadovoljstva. Pronađi više o tome na linku u opisu i vidimo se u sljedećem videu.